Grad Gračanica je za potrebe vatrogasne jedinice i javnog preduzeća Komus nabavio kamion cisternu za vodu koju će koristiti vatrogasci za gašenje požara i Komus za dostavu vode za piće tamo gdje se ukaže potreba. Na području grada Gračanica opriličena je primopredaja jednog vozila, motornog vozila cisterne od 10.000 litara vode koja će služiti za potrebe službi zaštite i spašavanja na području grada Gračanice, znači za potrebe službe za komunalne poslove, za potrebe zaštite od požara i vatrogastva, veterinarske službe i drugih službi zaštite i spašavanja. Ovo vozilo je bilo potreba i za snabdijevanje stanovništva pitkom vodom, tako da ćemo buduće, znači uz pomoć komunalnog preduzeća moći i realizovati zadatke, znači i snabdijevanja stanovništva vodom. Cisterna je kapaciteta 10.000 litara. Cisternu će zajedno sa vatrogasnom jedinicom koristiti javno preduzeće Komus, prije svega za prevoz pitke vode u ugroženim domaćinstvima na području grada koja nemaju redovno snabdijevanje. Mi imamo jednu cisternu od 8.000 litara, ali skupa s ovom cisternom bit ćemo puno brži u ispunjavanju zadataka koje pred nas postavi štab civilne zaštite kao i gradska uprava. Također ovo vozilo ćemo koristiti u mjesecima april i maj kad su mjesec čistoće i kad vršimo generalno pranje grada. Svakako da nabavkom jednog ovakvog vozila profitira cijela zajednica jer će biti i na upotrebi vatrogasnoj jedinici i nama i samim tim očekujemo da ćemo u narednom periodu moći ispunjavati puno više zadataka koje se tiču snabdijevanja građana pitkom vodom na području celokupnog grada. Dobro je da se zanavlja oprema koju će koristiti vatrogasci. I još je bolje što će se ova oprema koristiti svugdje gdje zatreba. Jednostavno na ovaj način pokušavamo i želimo da što bolje opremimo službu civilne zaštite. Očekujemo u narednom periodu da ćemo pojačati posebno ono što je neophodno i vatrogascima i službi civilne zaštite. Dakle, još jedan iskorak u pružanju kvalitetnih usluga civilne zaštite, usluga građanima, prije svega kad je u pitanju snabdijevanje sa vodom. Kupovina ovog vozila omogućena je sredstvima budžeta grada Gračanica kao i kantonalne uprave civilne zaštite.